svjetskog prvaka. U gledalištu je mnogo poznatih imena, od onih još od prije rata kao što je Zdenko Cigler, pa do ovih poslijeratnih naših osječkih asova kao što je Zvonko Marin i drugi. No posvetimo se prvom susretu derbija. Šurbek trenutno vodi sa 14-12 u prvom setu. Evo već i tri poena prednosti za legendarnog hrvatskog stolnotenisača. Sada je već 16-12, vodi Dragutin Šurbek. I 17-12 na zadovoljstvo gledateljstva. I 18-12. Dakle, Dragutin Šurbek je uspio iskoristiti svoj servis. 18-12 vodi protiv hrvatskog reprezentativca Damira Atikovića sa 18-12. Trebaju mu još 3 poena za prvi set. Greška Šurbeka. Na servisu je Damir Atiković. Još jednom uspješan napad forehandom. Sada je 14-18. Atikovića, poen za Šurbeka, 19-15 u prvom setu derbija petog pretposljednjeg kruga momčadskog stolnoteniskog prvenstva Hrvatske. Vodovod Osijek, Industrogradnja. Šesnaest-devetnaest, promjena servisa. Sada će lopticu u igru ubaciti opet 5 puta, dakako ukoliko bude bilo potrebno, Dragutin Šurbek. Promašaj, 19-17. Deset prema 17, Šurbek se nalazi na pragu osvajanja prvog seta prve partije meča Vodovod Osijek, Industrogradnja Zagreb. Prvi set Dragutin Šurbek riješio u svoju korist rezultatom 21-17. O Dragutinu Šurbeku mislim da nije potrebno mnogo trošiti riječi. Tek jedan od njegovih fair play poteza koji oslikava njegovu osobu je i lanjski potez kad je odlučio da nastupi u Barceloni na olimpijskim igrama, ali samo u paru s Primorcem. Podsjetim, izgubili su od kasnijeg pobjednika para Kineza, a prepustio je svoje pojedinačno mjesto upravo ovom svom današnjem prvom protivniku, Damiru Atikoviću, koji je kao i njegov klubski kolega Neven Karković u Barceloni ostao bez zapaženijeg plasmana. Promatramo već drugi set.
Šorbek vodi sa 1:0, a u drugom setu sa 11:7. I 12:7. Sedam, 12. Sedam, 13. Promjena servisa, 13:7. Velika prednost za Šurbeka. Teško da će je propustiti. Vodi sa 1:0 u setovima. I sada sa 13:8 u poenima u drugom setu. Četrnaest prema osam. Plješće i profesor Vladimir Đurčević, kraj njega su gospodin Zdenko Cigler, doktor Hanžer, sve ljubitelji stolnog tenisa, koji sa zadovoljstvom prate dosadašnji tijek ove partije. 15:8 iza Šurbeka. Nažalost, 15:9. No to je još uvijek velika prednost za tako iskusnog igrača kao što je Dragutin Šurbek Šurba. U kolovozu napunit će 46 godina. U stvari 47. Biće mu 47. Rođen je 3. kolovoza 1946. u Zagrebu. Stolnim tenisom, bavi se od 1956. Dakle, 37 godina, reket, zeleni stol, to je ljubav Dragutina Šurbeka. 10:15, Atiković. 11:15. Podrška iz gledališta. Bio je to oštar forehand Atikovića, sada je već 12:15. I 13:15, podsjećam, bilo je 13:7, ali za Šurbeka. Ofenziva Atikovića. I izjednačenje 15:15. Promjena je servisa. Uzeti u svoje ruke Dragutin Šurbek i to je prigoda da stekne solidnu prednost kako bi riješio i drugi set u svoju korist, a samim tim i osvojio prvi poen za momčad Vodovod Osijeka. I 17:15, još 4 poena, treba osvojiti Šurbek za prvu partiju. 17:16. I sada izjednačenje
17 prema 17. Šorbek je već u neugodnoj. Šurbek, možda najveće legende svjetskog stolnog tenisa, ako ništa drugo, a ono po stažu koji je proveo pored zelenih stolova. 18-17 Atiković. I 19-17 za Atikovića. Dakle, nakon 17-15 za Šurbeka, sada je 17-19, odnosno 19-17 za Atikovića. I 20-17. Set lopta, servira Damir Atiković, koji ima prigodu da izjednači u setovima na 1:1. To se je dogodilo, Šurbek je pogriješio u napadu, a Tiković je izjednačio u setovima na 1:1. Prvi set dobio je Šurbek sa 21:17, a drugi Atiković istim rezultatom. Odlučit će, rekli bismo, majstorica dvojice odličnih stolnotenisača hrvatskih reprezentativaca. U trećem smo setu. Atiković vodi sa 10:4. Već 11:4. Da li je na Šurbeka djelovao onaj poraz u drugom setu, kad je bio u uvjerljivom vodstvu i da pustio svom novomlađem suparniku da preokrene rezultat. Evo za trenutak tračak nade, 5:11. I 6:11. Sad je pomoć iz gledališta itekako potrebna, čak i Šurbeku. Na Šurbeku kao da ne odgovara ova sitna igrica oko mrežice, 6:12. Sam prema 12. Atiković imao nešto važno reći sucu. U međuvremenu pogriješio. Sada je 12:8. Servira Damir Atiković. Prema 9. Šurbek se vraća u meč. Očito promatrat ćemo uzbudljivu završnicu prve partije meča Vodovod Osijek, Industrogradnja Zagreb. Uspješno Šurbek, 13:11, usprkos servisu Atikovića, Šurbek skuplja poene. Thank you.
Ovo je bio sjajan napad Atikovića, 14-11, promjena servisa, 11-14. Šurbeka 11-15. Još jedna radost za Atikovića, 16-11 vodi, iako servira Šurbek, dakle 11-16. I 11-17. Vrlo teška pozicija, vrlo teška situacija za Šurbeka. Pogotovo sad jer je već 11-19. Uprostite, 11-18. 12-18, promjena je servisa. 18-12 vodi Atiković u trećem odlučujućem setu prve partije derbija prvenstva, momčadskog prvenstva Hrvatske, Vodovod Osijek, Industrogradnja Zagreb. Lopta udarila u mrežicu, ponavlja se servis. Kakav promašaj Šurbeka u odlučujućim trenucima. 19-13. Atiković zna nešto i od nogometa. Promašio je i evo meč, set meč lopte za Damira Atikovića protiv Dragutina Šurbeka. Prvu nije iskoristio. 20-14. I još jedan kiks. Dakle, Damir Atiković je u prvoj partiji meča Vodovod Osijek, Industrogradnja Zagreb, pobjedio Dragutina Šurbeka, člana Vodovod Osijeka, sa 17-21, 21-17 i 20. Dakle, nakon što je u prvoj partiji Šurbek izgubio od Atikovića sa 2:1 u setovima, u drugoj će se sastati Sule Olalej, nigerijski internacionalac i državni reprezentativac Hrvatske, Neven Karković. Kao što vidite, u prvom smo setu, vodi Karković sa 10:9. Kao što je poznato, Olalej je bio jedan od najuspješnijih sudionika prošlogodišnje olimpijade u Barceloni i s imenom jednog od najboljih, ako ne i najboljeg igrača Afrike, pristupio je Vodovod Osijeku zajedno s Dragutinom Šurbekom, jer je osječki klub prošle godine, kad je mijenjao ime, dobio i novog sponzora i odlučio krenuti ka osvajanju naslova državnog prvaka. Za one koji ne znaju, Vodovod Osijek je sljedbenik Metalca Olt,
kluba osnovanog 1948. godine. Promijenio je ime srpnja prošle godine kad su potpis na ugovor o sponzorstvu stavili direktor Osječkog vodovoda Milko Reba i predsjednik Metalca Olt, od tog trenutka vodovod Osijeka, Stevan Doboš. Inače, kad smo već kod sportskih radnika koji vode vodovod Osijek, treba svakako spomenuti i neizbježnog Ivana Vuletića i još neke koji se vjerojatno neće naljutiti ako ih ovog trenutka ne spomenem. Posvetimo se prvom setu partije Ovalej Karković. Prvi je set, vodi Karković, međutim meč je sasvim otvoren, potpuno neizvjestan, evo nec, mrežica. ...14:12 vodi Karković. I 15:12. Greška, forehand greška, backhand greška, oprostite, Ovaleja. U gledalištu zaista mnogo poznatih lica, primijetio sam i veterana, ne samo stolnog tenisa, nego i brojnih sportova, kasnije rekreacije, Ivana Prigla. Promjena servisa 13:17. Ovo je prigoda za Ovaleja, popularnog osječkog Sulju, vrlo simpatičnog mladića. Evo koji je upravo poentirao, 17:14 je, odnosno 14:17. Ovalej ima tek 22 godine, pred njim je tek budućnost, 15:17. I 16:17. Izjednačenje 17:17. Ovalej maksimalno koristi svoj servis. I vodstvo Sule Ovalej 18:17, promjena servisa 17:18, servirat će Neven Karković. Izjednačenje 18:18. Vodi Ovalej 19:18 u prvom setu druge partije meča
Vodovod Osijek, Industrogradnja Zagreb. Sjajan napad Karkovića, 19-19, bit će vrlo dramatično, 19-19 u prvom setu. Vodi Karković. Međutim, džus, izjednačenje 20-20. Igraće se nastavak do 2 poena razlike. Džus 20-20, ovo je mali pothvat Sule Ovalea. Suljo je beskompromisno ušao u napad i izjednačio na 20-20, kad je Karković već imao set u džepu. Servira prvo Ovalea, koji sad vodi sa 21-20. Servis Karkovića. Odličan napad, odličan je to bio potez Sule Ovalea. Odličan napad forehandom. I prvi set Ovalea je riješio svoju korist 22-20. Evo prima i savjete trenera Vodovod Osijeka Vladimira Bertovića. Dakako, ovo je prigoda da Vodovod Osijek izjednači na 1-1 u partijama. Kao što znate, prvi je Patiković. Prvi meč je dobio protiv Šurbeka sa 2-1 u setovima. Trenutno Ovalea vodi sa 1-0 u setovima i u drugom sa 11-7. Slično je bilo i da podsjetim u prvoj partiji. Tada je Šurbek vodio sa 1-0 u setovima i sigurno u poenima u drugom setu, pa na kraju ipak izgubio sa 1-2. Međutim, evo, Ovalea vodi 12-7. I 13-7 za popularnog osječkog Sulju, za koje kažu, osim što je vrlo simpatičan, da je poseban, osebujan, jedna kontroverzna osoba, primjerice, nikad ne želi nastupiti u crnoj majici. 7-13, servira Karković. 8-13. I 9-13. Još uvijek na servisu Karković. Pogrešan backhand Ovalea i 13-10, odnosno 10-13. Sad je već 11-13. Topi se prednost popularnog Nigerica koji dobiva eto podršku iz gledališta. Promjena servisa, 13-12. Dakle, Karković je iskoristio svih pet
servisa smanjio na 13-12, servirat će Olalaj, očito, i on je nezadovoljan onim što je učinio u posljednjih nekoliko minuta. I 14-12. Hoće li sada Olalaj iskoristiti prednost svog servisa? Suđena greška, 14-13. Ovaj put uspješno, 15-13. Ovo je bila velika greška Karkovića. 16-13 u drugom setu za Sule Olaleja. Olalej tvrdi da je loptica dotakla rub stola. Karković to kao ni suci ne priznaje. Sada je promjena servisa 14-16 u drugom setu. I 17-14 za Olaleja. 14-17. Sad se Karković vraća u meč. Bio je to neuhvatljiv napad Karkovića, izjednačenje 17-17. U drugom setu, nakon što je prvi Olalej riješio u svoju korist sa 22-20. Greška Karkovića, na što ga je prisilio Olalej. 18-17 i servis za Nigerica, velika prednost za igrača Vodovod Osijeka. Međutim, sad je malo zaspao i izjednačenje 18-18. Vodi Sule Olalej. Još dva poena trebaju mu za pobjedu. Prvi set riješio svoju korist. Međutim, ovaj put je mudri bio Karković, 19-19. Dakle, prigoda Karkovića da izjednači. Međutim, servira Olalej.
Nije uspio, nije uspio. Drugi set dobio je Neven Karković, 21-19. Dakle, u drugoj partiji meča, Olalej Karković, 1-1 u setovima. Kad govorimo o osječkom klubu, recimo da je lani bio viceprvak Hrvatske, kao takav sudjelovao četvrti put u Kupu Nancy Evans, europskom natjecanju, a prošle godine u prvom momčarskom prvenstvu neovisne Hrvatske za osječki klub, tada još pod imenom Metalac Olt, igrao i današnji trener Vlado Bertović, pa Dragan Knežević, Zlatko Jakšić, a u jednoj utakmici nastupio je i Tomislav Čutuk. Ovo je treći, odlučujući set. Olalej vodi sa 11-8. I evo 12-8, bit će promjena servisa, 8-12. Odnosno 12-8, oprostite. 12-9. Neće li se ponoviti situacija iz prve partije? Kad je Šurbek poveo sa 1-0 u setovima, izgubio sa 2-1. Nakon što je također imao prednost u trećem setu. Olalej. Greška Olaleja, 13-10. Umjesto da koristi servis, eto vidite grešaka nigerijskog internacionalca. Ovaj put griješi Karković, 14-10. Ljuti se Olalej, promjena je servisa, 11-14. Servira Neven Karković. I nova greška Olaleja, 12-14. Olalej ne može uzvratiti na napade Karkovića, koje gradi zagrebački stonotenisač još od svog servisa. Evo vidite, još jednom je prevario svog suparnika. Ovaj put je Karković promašio. Olalej vodi 15-14. Karkoviću smeta. Smeta i povici iz gledališta. Zaista to nije potrebno, ali je zato razumljivo. Osjećani žarko žele titulu državnog stolnoteniskog prvaka Hrvatske. A u ovoj partiji, odnosno u ovom meču, sve se odlučuje. Sve je na kocki. Izjednačenje 15-15. Potpuno su otvorene karte. Olalej. Olalej vodi sa 16-15. U trećem odlučujućem setu. Ne, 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 ne.
pogreška Nigerica. 16-16. Olale. Sedamnaest, šestnaest, vodi Olale. U gledalištu su i osječke stolnotenisačice, mlade djevojčice, nešto iskusnija Kristina Podmanicki, djevojka s naočalima. Greška Olalea, u možda odlučujućem trenutku. I druga uzastopna i sad servis prelazi u ruke Karkovića. Ali i on greši, 18 prema 18. Pogriješio je i Karković, 18-18. Odličan backhand Karkovića. I sada 20-18, set meč lopta za Karkovića, prigoda da Industrija gradnja povede sa 2-0. Prethodno Atiković je pobjedio Šurbeka sa 2-1 u setovima. I 21-18, dakle, Karković je u drugoj partiji pobjedio Olalea sa 2-1 u setovima, 20-22, 21-19 i 21-18. Kao da smo vidjeli gospodina Rebe, direktora Vodovoda, i gospodina Doboša, predsjednika novorođenog Vodovod Osijeka, prošlog srpnja u galeriji Dobri duh Osijeka. Recimo je to da osim glavnog sponzora Vodovoda, pomoć klubu pružaju i drugi sponzori, Pivovara Osijek, zatim Universal Trade, zagrebačko privatno poduzeće za uvoz i izvoz gospodina Maleka Bu Akbu, čiju reklamu možete ovdje primijetiti, pa Šarićev ABC Promet, Novalić poduzeće, privatni poduzetnik samostalni Ante Ščurla i drugi. Vratimo se k stolu, igra se treća partija, 1-2 su Dragan Knežević, to je ovaj mladić osjećanin sa maramom na glavi, kosi, rođen je 1967. u Osijeku, jedan je od izdanaka one škole koja je abecedu stolnog tenisa učila još u sportskoj dvorani Zrinjevac kod stolnoteniskog zaljubljenika Matije Gregića. Radi vaše orijentacije, Knežević je u dosadašnjem tijeku završnice prvenstva imao 9 pobjeda i 13 poraza, a njegov sadašnji suparnik Denis Karlović 16 pobjeda i samo 7 poraza. I još malo statistike, Šurbek ima 20 pobjeda i samo 3 poraza, Olalej 17 pobjeda i 5 poraza, a u parovima Vodovod Osijek ima 11 pobjeda i samo 1 poraz. S druge strane, Industrija gradnja u parovima ima 7 pobjeda i 5 poraza, a njihovi pojedinci, njeni odnosno pojedinci, Karlović 16 pobjeda 7 poraza, Karković 15 pobjeda 9 poraza i Atiković 12 pobjeda 6 poraza. Dakako, treba reći da je u nekim utakmicama za Vodovod Osijek igrao i Zlatko Jakšić, koji u posljednje vrijeme niti ne kandidira za sastav. U prvom smo setu partije, Dragan Knežević, Vodovod Osijek, Denis Karlović, Industrija gradnja Zagreb. 17-10 vodi Knežević, koji i servira.
Nec, ponovno servis. Sedamnaest, jedanaest. Osamnaest, jedanaest. Još jednom servira Dragan Knežević. 18-12, promjena 12-18. Kad smo posjetili jedan od posljednjih treninga Vodovod Osijeka u oči ove utakmice, Dragan Knežević bio optimistički raspoložen, vjerovao je da može osvojiti bar jedan poen i itekako dragocen za konačan zbir meča Vodovod Osijek Industrogradnja Zagreb. Vidjet ćemo, trenutno je na najboljem putu da to učini evo već sad protiv Karlovića. Vodi sa 19-13 u prvom setu. Sada je poen, samo poen do prvog seta, mladi Osječanin. Dvadeset prema četrnaest, odnosno četrnaest dvadeset. 15-20, a sada promjena servisa. Servirat će Dragan Knežević. I prvi set Dragan Knežević riješio u svoju korist sa 21-15. Eto, na pragu je da ostvari ono što je želio. Međutim, u planove svakako idu i rezultati Šurbeka i Ovaleja, a za sad Osječani se baš ne mogu pohvaliti. Industrogradnja vodi sa 2-0. Dragutin Šurbek izgubio od Damira Pikovića, a Sule Ovalej od Nevena Karkovića, obojica sa po 2-1 u setovima. Ovo je treća partija pojedinačna. Dragan Knežević vodi sa 1-0 u setovima i 10-7 u poenima u drugom setu. Deset prema osam. Nismo li opet došli promatrati film iz prve dvije partije? Kad je domaći igrač, tada Šurbek Pavlalej, poveo se 1-0 u setovima, vodio u drugom i na kraju ipak izgubio. Da li je u pitanju prevelika trema, odnosno da li Osječani Vodovod Osijek ne može izdržati taj pritisak, jer su svi svjesni da upravo ovaj meč odlučuje o tomu tko će ponijeti naslov državnog prvaka Hrvatske za 1993. godinu. Eto, vidite, već je 10-10. Sad će servirati Knežević, na kojem je velika odgovornost. Ova pobjeda itekako bi mogla promijeniti tijek kompletne utakmice. Međutim, griješi, Dragan griješi. 10-11. Jedanaest. Nec, ponavlja se servis. Sjajan forehand napad Dragana Kneževića, koji opet vodi, iako minimalno. Možda je ovo čak i prijelomni trenutak kompletne utakmice. Izgubili Knežević, teško je vjerovati da Vodovod Osijek može preokrenuti
tijeku. Sjajno je odigrao sada Karlović, Denis Karlović, izjednačio na 12-12 u drugom setu. Vrlo lukavo je ovo izveo Dragan i 13-12 vodi mladi Osjećanin u drugom setu. Postupno, korak po korak, približava se toliko željenoj pobjedi, toliko željenom poenu za matični klub. Knežević gubi koncentraciju. Evo vidite, još jedna njegova greška. 15-13. I 16-13, tri uzastopne pogreške Dragana Kneževića. Praktički je pomogao Karloviću da dođe do prednosti. I sada je već 17-13 za Karlovića. Servirat će Dragan Knežević, 13-17. Ima težak zadatak da pokuša preokrenuti rezultat, da pokuša i drugi set riješiti u svoju korist. Međutim, nova greška, 13-18. Više nema sumnje, ponavlja se ono što smo vidjeli u prvoj i u drugoj partiji. 14-18. Napad Karlovića, 14-19. I 14-20. Set lopta za Karlovića. Ne, Karlović je pokušao, išao je na sve ili ništa, promašio, sada je 20-15. Servirat će Karlović, ima 5 servis lopti, odnosno 5 set lopti. Živci su napeti kao strune violine. Pogriješio je Dragan i Karlović je izjednačio na 1-1 u setovima. Karlović je izjednačio na 1-1. Dakle, i kao u prve dvije partije između Šurbeka i Atikovića i Olaleja i Karkovića, odlučivat će treći set. Prve dvije partije, sretniji, spretniji, uspješniji bili su Zagrepčani, vode već sa 2-0. Sada je Knežević vodio lijep napad, ali na kraju promašio stol. Onaj dio koji je bio pripadao Karloviću.
Šupani su se promijenili strane. 8-10 Knežević. 8-11 vodi Karlović. Ovaj put griješi igrač Industrogradnje. Vidite rezultat. Knežević 9, Karlović 11. Dakle, 11-9, servira Karlović. Greška Karlovića. Dvanaest, deset, vodi Karlović. Nova greška Kneževića. 13-10 Karlović. I nova greška i sada je 14-10. 14-10 za Karlovića. I nova greška osječkog stolnog tenisača. Jednog od najboljih koji je ikad rođen u Osijeku, koji je stalno nastupao za osječki klub. Hoće li se uspjeti izvući iz ove neugodne situacije? Krenuo je u napad, odlučno, međutim, ispriječila se mrežica, 10-16. I 11-16 uspio servis Kneževića. I 12-16. Predah traži Karlović. Ovo se ne brani. Izvanredan napad Dragana Kneževića. Nažalost, mrežica 13-17, promjena servisa 17-13, vodi Karlović i ima lijepu prigodu da osvoji i treći set, odnosno da pobjedi sa 2-1 u setovima, kao i njegovi prethodnici Atiković i Karković protiv Šurbeka i Olalea. Međutim, Karlović griješi, kao da je teret odgovornosti i kod njega stvori određenu tremu. Čujete povike Dragane, Dragane. Knez je inače ljubimac Osjećana. I greška, još jedna greška Karlovića i sada je 17-15. Knežević ulaže maksimalne napore kako bi promijenio tijek ove partije. Uspio je backendom 17-16, dakle Karlović servira, međutim Knežević poentira i sada je samo 17-16 za zagrebačkog igrača. Još jednom će se ponoviti servis.
Ovo Knežević nije mogao izvući. 18-16. Nažalost, pogrešio je Knežević. Nažalost, navijača Vodovod Osijeka. Brojnih navijača osječkog prvoligaša. Promjena je servisa 16-19. Knežević. Vidljivo nervozan. Sjajan napad Kneževića. 17-19. Dakako, on sad više nema što izgubiti. Uzbudljivo kao i u prve dvije partije. Prava sportska drama, eto vidite, 17-20. Samo poen dijeli Karlovića od pobjede i vodstva Industrogradnje od 3:0. Što je zaista neočekivan početak odlučujuće utakmice derbija kompletnog prvenstva Hrvatske u stolnom tenisu. Izvanredan napad Kneževića. Izvanredan napad Kneževića. Vidjelo se da Karlović, da se Karlović povlači, da na Kneževićevi napadi guraju u stupicu, u zamku, pogriješio je. Još jedna greška Karlovića. Rezultat je 19-20, maksimalna sportska drama. Dakle, prava sportska drama, 1-1 je u setovima, 19-20 u poenima u trećem setu, a servira Knežević. Pa ovo je stvarno nevjerojatno. Knežević je krenuo u napad, pogodio mrežicu, izgubio utakmicu, izgubio meč. 2-1 je za Karlovića. 15 za susjednim stolom odigrava partija Velkom Vjesnik, Velkom Velika Gorica, Vjesnik Zagreb. Prethodno u subotu postignuti su očekivani rezultati u sklopu petog pretposljednjeg kruga prvenstva. Velkom Vodovod 0-7. Industrogradnja Vjesnik 6-1, Vodovod Vjesnik 4:3 i Velkom Industrogradnja 0:7. Nakon prve tri pojedinačne partije, derbija prvenstva, derbija petog kola, petog kruga, Vodovod Osijek Industrogradnja 0:3. Šurbek je izgubio od Atikovića, Olalej od Karkovića, a Knežević od Karlovića. Sva trojica sa po 2:1 u setovima i nakon što su osječki igrači sva tri puta vodili sa po 1:0 u setovima i imali lijepu poen prednost u drugom setu svake partije. No, to je sport, očito je da je teret odgovornosti koji je pao na leđa Šurbeka, Olaleja i Kneževića bio pretežak. To je sasvim i prirodno, jer Osječani, odnosno članovi Vodovod Osijeka, su izgorili u želji da konačno svom klubu donesu naslov prvaka države protiv službenog prvaka, koji je i prošle sezone bio od njih uspješniji. Dakako, onda je Industrogradnja bila u istom sastavu, a Vodovod Osijek, odnosno Metalac Old, u sasvim izmijenjenom. Nakon tri pojedinačne, to igra se i partija parova, sastaju se za Vodovod Osijek Šurbek i Olalej, za Industrogradnju Karković i Atiković. U prvom setu
Zagrepčani vode sa 19:10. Neobično, jer su upravo Šurbek i Olalej čak 11 puta u dosadašnjem momčadskom prvenstvu Hrvatske pobjeđivali i samo jednom su bili poraženi. A sada Atiković i Karpović vode u prvom setu sa 20:11. Nov servis Olaleja. Bio je to uspješan napad Industrogradnjina para. Prvi set, Atiković-Karković, Šurbek-Olalej, 21:11 za Zagrepčane. Kako vrijeme odmiče, voda ide sve više na mlin Industrogradnje, a ne vodovoda. Rezultat je 3:0 za aktualnog državnog prvaka, a ovo je partija koja može riješiti sve dvojbe. Dogodi li se da Šurbek i Olalej izgube, bit će to kraj svih nadanja, jer će već tada momčadska pobjeda pripasti Industrogradnji, a samim tim i naslov prvaka države, drugi uzastopni naslov prvaka države. Jer pobjedi li Industrogradnja, vodovod Osijek bi morao napraviti pravi pothvat u posljednjem krugu, i to u Zagrebu. Nakon ovoga što smo vidjeli, teško je to pretpostaviti. Međutim, nada u sportu uvijek umire posljednja. ...11:10 je za vodovod par Šurbek-Olalej. Sad je i 12:10. Iako male prednosti Šurbeka i Olaleja. Međutim, 11:12. ...11:13. Sad će servirati, ovo je gospodin Milko Reba, direktor vodovoda, glavnog sponzora Osječkog stolnoteniskog kluba. Dakako, i on je zabrinut. To je servira Šurbek. Zagrepčani odlično uzvraćaju. 14:13. Šurbek. Promašaj. ...15:13. Šurbek. ...15:14. Olalej je očito nezadovoljan. Međutim, samo on sebe razumije u ovoj dvorani. Točno u glavu suparnika. ...15:15. Serviraju Zagrepčani. ...15:16. ...15:17. Kao da servis ne znači mnogo, što je prirodno u ovako neizvjesnoj situaciji.
kad su živci zaista na rubu. Evo 15-18, dakle tri put uzastopno greške Zagrepčana, usprkos servisa. 16-18. Sedamnaest, osamnaest. Promjena servisa. Servirat će Olalej. 18-17. Sada je 19-17. Par vodovod Osijeka. Sjajnih igrača. Približava se izjednačenju u setovima. Da, 20-17. Još poen do izjednačenja u setovima. 21-17, Šurbek i Olalej dobili su set protiv Karkovića i Jatikovića i izjednačili na 1-1 u setovima. Dakle, kao i u prethodne tri pojedinačne partije i u igri parova, igraće se treći odlučujući set. Ponovno ćemo promatrati završnicu tog seta. Šurbek i Olalej za sad vode sa 10-9. Dakle, 9-10. Na servisu Šurbek. Deset, jedanaest. Ponovno Šurbek. Deset, dvanaest. Jedanaest, dvanaest. Jedanaest, trinaest. Dogovor Kneževića i Olaleja. Hoće li uroditi plodom? Ne, 11-14, promjena servisa za Zagrepčane koji vode 14-11. 14-12. I 15-12. Šesnaest, dvanaest. Šesnaest, trinaest. Evo tračka nade za vodovod Osijek. Sedamnaest, trinaest, efektan napad Industrogradnjina para. Promjena servisa. Četrnaest, sedamnaest. I 15-17. Dakle, opet ćemo vidjeti dramatičnu završnicu u trećem setu. Šurbek nije stigao.
15, 18, ovalej. Greška Zagrepčana, 16, 18. Pogriješio je Dragutin Šurbek. Bit će i promjena servisa. I to je sad velika prigoda Zagrepčana da riješe sve dvojbe, ne samo u ovom setu, ne samo u ovoj partiji, ne samo u ovoj utakmici, već i u državnom prvenstvu Hrvatske. Četvrti poen znači i ukupnu momčadsku pobjedu, nova dva boda, a onda će praktički sve biti riješeno. ...20:16, set lopta za Zagrepčane. ...20:17. Mogu li Šurbek i Ovalej načiniti preokret? Ne, Šurbek je promašio lopticu, 21:17 u igri parova za Industrogradnju, za Tikovića i Karkovića protiv Šurbeka i Olaleja i rezigniranost gospodina Vuletića. Međutim, da se odigraju još tri pojedinačne partije. U prvoj eto igraju Dragutin Šurbek koji je promijenio majicu i Neven Karković. Za Dragutina Šurbeka, koji je od prošlog ljeta član Vodovod Osijeka, treba reći one osnovne podatke, jer je to zaista jedan veliki sportaš koji se eto u jeseni svoje karijere našao u Osijeku. Rođen je 3. kolovoza 1946. u Zagrebu, a stolnim tenisom se bavi od 1956. dakle čak 37 godina. Rijetkost za svjetske razmjere. Prvi klub bio mu je Poštar, a od 1965. nastupa za Vjesnik, s kojim je tri puta klubski prvak Europe 1973., 1974. i 1976. godine, a dva puta bio je u momčadi Vjesnika koja je osvajala kup Velesajmskih gradova 1970. i 72. godine. U Lyonu 1968. Dragutin Šurbek bio je prvak Europe. Spokojnim Antonom Tovom Stipančićem Šurbek je bio prvak Europe u igri parova i svjetski prvak u igri parova u Kalkuti. U njegovoj riznici nalazi se 30 medalja sa svjetskog i europskog prvenstva. Dakle, zaista prava legenda ne samo stolnog tenisa, nego i sporta u cjelini. U Barceloni, prošlog ljeta, rekoh, igrao je u paru s Primorcem. Izgubili su od kineskog para koji je kasnije osvojio zlatnu medalju na olimpijadi. Kratko i jasno, Dragutin Šurbek je jedan od najboljih svjetskih stolnotenisača svih vremena. Ovo je prvi set partije Šurbek-Neven Karković. Rezultat je 18:13 za Karkovića. Kao što vidite, gledalište dvorane na Pampasu, izgrađene tamo 1985. za potrebe održavanja europskog streljačkog prvenstva za juniorke i juniore. Dobro se prorijedila, ispraznila. Gledateljima je bilo jasno da je sve riješeno. Ovo je samo formalnost koju će morati odraditi Osječani i Zagrepčani da bi se dobio konačan rezultat. No, momčadski utakmica je riješena. Industrogradnja je pobjedila Vodovod Osijek i praktički
ne bude li nekih čuda u posljednjem šestom krugu u Zagrebu, prvi put uzastopno osvojila naslov državnog prvaka Hrvatske, a Osjećani će se morati zadovoljiti titulom viceprvaka kao i prošle godine i novim sudjelovanjem u Europskom kupu Nancy Evans. 21:16 dobio je prvi set mnogo mlađi Karković. U dosadašnjem tijeku državnog prvenstva Dragutinu Šurbeku nije se nikad dogodilo da izgubi dvije, dakle obje pojedinačne i igru u paru. Dosad je poražen od Atikovića sa 2-1 u setovima, izgubio je u paru igrajući sa Lalejem, dakako protiv Karkovića i Atikovića. Da li će mu sada i Neven Karković zagorčati život? Vidjet ćemo. To je sasvim moguće jer i Šurbeku je jasno da više ništa ne može promijeniti, no poznavajući njegov karakter, izgaranje za svaku loptu, za svaki poen, za svaki set, ne vjerujemo da će Karkoviću biti lako doći do pobjede, evo već pred polupraznim gledalištem na stajalištu Pampas. 13-8 u drugom setu vodi Šurbek. Sada je 9-13. Jedanaest, četrnaest, promjena servisa, 14-11, lopticu ubacuje Šurbek. Vidite koliko je Šurbek još u formi, djeluje mladalački, iako će mu uskoro na leđa pasti 47. ljeto života. 15-12. Servira Šurbek. Karakterističan napad Šurbeka koji prisiljava suparnika na maksimalnu angažiranost, međutim ovaj put je Karković odolio svim iskušenjima i osvojio poen. Promjena servisa, Karković 14, Šurbek 16. Kao što vidite, najvjerniji su ostali oni najmlađi članovi Vodovod Osijeka, oni kojima se upravo posvećuje najviše pažnje u ovom klubu. Odgajaju se novi kadrovi, već su i prvi rezultati vidljivi i Vodovod Osijek bi za koju godinu mogao imati vlastiti kadar i to vrlo zapažen na razini hrvatskog stolnog tenisa. Petnaest, devetnaest.
16-19, promjena servisa, 19-16 za Šurbeka. 20-16 za Šurbeka. I izjednačenje u setovima. U petoj partiji meča Vodovod Osijek Industrogradnja. Šurbek Karković 16-21, 21-16 i sad se igra treći set. Karković vodi 11-5, 11-6, 11-7. Karković dakako ne želi ispustiti prigodu da nakon Sule Olalea i porazi i Dragutina Šurbeka, jer to su dvojica stolnotenisača koji imaju itekako zvučna imena na razini hrvatskog stolnotenisa. Osam, 12, Šurbek. 8-13. Osam, 14. Devet, 14. Petnaest, jedanaest. Šurbek izgara, rekao, za svaku lopticu. Šesnaest, jedanaest. Ovo je partija prestiža, jer kad se budu vraćali u Zagreb, s igračima Industrogradnjića i Šurbek, a u hrvatskoj metropoli, onaj koji je dva put pobjedio u Osijeku, usto i u igri parova, svakako postaje ime od važnosti, podiže mu se rejting, a Karković je to na najboljem putu da postane središnja figura ovog meča. Pobjedio je Sule Olalea sa 2-1 u setovima. Igrao je u paru sa Damirom Atikovićem za pobjedu nad Šurbekom i Olaleom također sa 2-1. A sada, nakon 1-1 u setovima, u trećem protiv Šurbeka vodi sa 19-12. I 20-12. Dakle, Šurbek je praktički izgubljen. Ne pamtimo kad se legendi svjetskog stolnog tenisa dogodilo, eto, poraženje, da u jednoj utakmici izgubi obje pojedinačne i igru u paru. Ovaj put to se dogodilo Šurbek, državnog prvaka Hrvatske za 1993. Za drugim stolom završen je meč Velkom Bjesnik 2-5. Prema tome, u oči posljednjeg kruga, Velkom iz Velike Gorice je četvrti sa 15 bodova, Bjesnik treći sa 20, a Industrogradnja će imati 28 i Vodovod 27 bodova. Uoči Osijek i Denis Karlović koji upravo servira za Industrogradnju. To je prvi set.
vodi Olalej sa 16:10. Odnosno 11:16. Karlović 12:16. Karlović 13:16. Promjena servisa Sule Olalej 17:13. 18:13. Ovala je sasvim blizu osvajanju prvog seta. 20:13, ima set loptu. Nigerijski internacionalac. I 21:13. Dakle, u šestoj partiji meča Vodovod Osijek, Industrogradnja. Olalej u prvom setu bolji od Karlovića, 21:13. To je dakako sve samo formalnost. Vidljivo je to i po broju gledatelja. Evo vidite 10:10 u drugom setu. Olalej se ne da, želi bar jedan poen, bar jednu pobjedu za Vodovod Osijek. Odnosno 11:12. Promjena servisa 13 Olalej, 12 Karlović, 13 oba. Očito ni Karlović nema namjeru olako prepustiti ovaj poen sjajnom Nigericu. 14:15. 14:16, promjena servisa. 16:14 za Denisa Karlovića. Hoće li Karlović izjednačiti? Lijep napad Olaleja. 15:17. Osamnaest, petnaest za Karlovića koji servira. Devetnaest, petnaest.
20-15, set lepta za Denisa Karlovića protiv Sule Olaleja. Promašio je Suljo. 21 prema 15 u drugom setu. Karlović je bio bolji od Olaleja. Vidjeli smo, dakle, u prvih 5 partija, 15 setova, Olalej i Karlović su odigrali ova dva, dakle 17, predstoji 18. set na ovoj utakmici, Karlović, Olalej. U trećem odlučujućem setu, Olalej uvjerljivo vodi, 12 prema 4, servira Karlović. Vidite, i oni najuporniji su već napustili gledalište dvorane na Pampasu. No, naš snimatelj Mario Romulić je uporan. Ostajemo do kraja za vas, dragi gledatelji, poštovane gledateljice, da bi se do kraja vidjeli derbi državnog prvenstva stolnog tenisača za 1993. Pobjednik se već zna, međutim, treba uživati u majstorijama najboljih hrvatskih igrača u stolnom tenisu, najboljih zaljubljenika u celuloidne loptice i zelene stolove. Olalej u trećem setu vodi 14-7. Što se kaže, Olalej je uzeo pod svoje Karlovića. I ovo je idealna prigoda da Vodovod Osijek spasi čast, da osvoji bar jedan poen. Trenutno Industrogradnja, državni prvak, vodi sa 5:0. Što je zaista malo tko očekivao, pretpostavljalo se da će to biti neizvjesna utakmica kao i sve do sadašnje koje su igrali Vodovod Osijek i Industrogradnja. Do sad su Osječani bili nešto uspješniji jer su jednu utakmicu dobili sa 5:2, ostala Industrogradnja ili Vodovod sa 4:3. No, evo ovaj put, kad je bilo najpotrebnije, Industrogradnja je deklasirala Vodovod Osijek. 19-8 vodi Olalej. Karlović. Promjena servisa. 19-11, još dva poena dijele Olaleja od jedine za sada pobjede Vodovod Osijeka na utakmici s Industrogradnjom. Karlović bi trebao biti do sad prva žrtva snage Vodovod Osijeka. Olalej ima set loptu. Promašio je prvu set meč loptu. Sada je 20-13. Ja,
I 21 prema 13 Sule Olalej pobjedio je Denisa Karlovića i smanjio rezultat u meču Vodovod Osijek Industrija Gradnja na 5 prema 1. Nažalost, to je samo počasni poen. Utakmica je odlučena, Industrija Gradnja je pobjedila. Međutim, promatrat ćemo i posljednju. Da podsjetim, u prvoj partiji pobjedio Dragutina Šurbeka sa 2 prema 1 u setovima. Igrao je i u paru s Karkovićem kad su pobjedili Šurbeka i Olaleja. Dakle, mladić koji je također u prigodi da ima dvije pojedinačne i pobjedu u paru, što praktički znači da bi on i Karković bili tvorci pobjede Industrija Gradnje u Osijeku. Igra se prvi set, 11-10, Atiković. 12-10, Atiković. Atiković vodi protiv Dragana Kneževića. Trinaest, dvanaest. Za Atikovića, dakle 13-14, servira Knežević. 13-15. Lijep napad forehandom Kneževića, 14-15. Promjena servisa, Atiković. 17-15. Izjednačenje 17-17. Dragan Knežević vodi 18 prema 17 i ima servis u prvom setu. Osamnaest, Knežević. 20-18 za Dragana Kneževića. Devetnaest.
5-20-20. Džus, izjednačenje. Drugi put na današnjoj utakmici, izjednačenje, igra se džus, do 2 poena razlike. Atiković. Drugi servis zbog mrežice. Poen prednosti za Atikovića. Sada servira Knežević, 20-21. I izjednačuje na 21-21. Atiković je promašio. Knežević ima opet set loptu, 22-21 i servis. I 23-21, prvi set posljednje partije utakmice Vodovod Osijek Industrogradnja, Dragan Knežević, kojeg vidite s trenerom Vladimirom Bertovićem, rješio svoju korist protiv Damira Atikovića 23-21. Igra se drugi set. Izjednačeno je 10-10. Knežević je ljut na samoga sebe. Svakako želi najbolje svom klubu. Konačno onu jednu partiju koju toliko želi. Ima praktički u rukama. Vodi sa 1-0 u setovima. Jedanaest dvanaest, promjena servisa, 13-12 za Atikovića. Atiković. Oba. Petnaest za Atikovića koji servira. Šesnaest četrnaest, promjena servisa. 14-16, servira Knežević. Nec. Četrnaest, sedamnaest. Nec, nov servis. Četrnaest, osamnaest. I 15-18. Lijep napad backendom Dragana Kneževića.
Ne, ovo se nije moglo uhvatiti. 15, 19. I 16, 19, promjena servisa. Dvadeset šesnaest, set lopta za Tikovića. Dvadeset sedamnaest. Dvadeset osamnaest. Može li Knežević preokrenuti tijek ovog seta? Ne. 21-18, drugi set dobio je Damir Atiković. To je posljednja sedma partija utakmice Vodovod Osijek Industrogradnja Zagreb, u kojoj su Zagrepčani pobijedili, osvojili bodove vrijedne naslova državnog prvaka. U ime Slavonske televizije nadam se da smo vam dočarali ljepotu stolnog tenisa, da ste uživali u igri najboljih hrvatskih majstoraca u lojne loptice. Dakako, znamo da vam je žao što su stolni tenisači Vodovod Osijeka izgubili, što su prokockali prigodu da eventualnom pobjedom dođu do prvog naslova državnog prvaka, no to je sport. Na današnjoj utakmici, nesumnjivo, na ovoj nedjeljnoj sportskoj matineji u dvorani strelišta Pampas, sastav Industrogradnje, Damir Atiković, Neven Karković, Denis Karlović bio uspješniji, bolji i zasluženo došao do pobjede. O ovom trećem setu koji igraju Dragan Knežević za Vodovod Osijek i Damir Atiković za Industrogradnju Zagreb, odlučuje se samo kakav će biti konačan rezultat. Trenutno je 5-1 za Zagrepčane. Dogodi li se da Atiković pobjedi, onda će Osječanima u posljednjem krugu, šestom krugu državnog prvenstva koje se igra u Zagrebu, biti potrebna pobjeda od čak 5-2 da bi eventualno oni bili prvaci države. Međutim, to bi već bilo pravo čudo, posebice nakon onoga što smo danas vidjeli za zelenim stolom na Pampasu. U trećem setu, dakle u 21. setu današnje utakmice, više se setova ne može ni igrati. Dakle, u 21. setu 12 oba Knežević-Atiković. Efektan napad Atikovića, poentiranje. Dvanaest trinaest. Dvanaest četrnaest. Trinaest četrnaest. Ponovit će se servis. Trinaest petnaest. Šesnaest trinaest vodi Atiković, servira Knežević. 13-16. Trinaest sedamnaest, promjena servisa, 17-13.
18-13. I 19-13. Tri uzastopna poena Atikovića. 19-14. I ovo je set meč lopta, posljednja na današnjoj utakmici. Ne. 20-15, promjena servisa. 15-20, nec, ponovit će se servis. 16-20. I konačno 21-16 za Atikovića. Prema tome, u derbiju državnog stolnoteniskog prvenstva Hrvatske u petom krugu, Vodovod Osijek, Industrogradnja Zagreb, 1:6. Poštovani gledatelji, drago nam je što ste promatrali s nama ovu lijepu stolnotenisku priredbu. Želim vam da ostanete u našem programu, programu Slavonske televizije, a kad budete otišli na počinak, želim vam mirnu noć i lijepe snove. Pozdravlja vas vaš odani Eseker Dragutin Kerže.